je manja, moguće da će biti manje od 50% građana koji su izašli na ove izbore, uvjetovane i korona krizom i strahom, no činjenica je da će sljedeća vlada biti opterećena i tim pitanjem da je možda izabrana sa činjenicom da više od 50% građana nije glasalo za nju. Ali Zoran Milanović će dati mandat za sastav vlade onome komu donese 76 ruku. Svojim najvećim igračima. Upravo to, on je možda naručio na onoj greški koju je napravio na europskim izborima, gdje jednostavno je preferirao jedan dio svojih kandidata odnosno na drugi. Ovdje je pokazao to širinu, to se pokazalo kao prekonito. U drugoj izbornoj jedinici HDZ, HSLS u koaliciji 6, Restart 5, Domovinski pokret 2, 3 i